svoje stvari pa idem, dobro? Da. Kako su neke cure naivne. Prijavljuju se za natjecanja na kojima ne mogu pobijediti. Reklo bi se da po tebi imam šansu. Uništila si moju prijavu, zar ne? Možda te strah izgubiti. O, molim te, Vilu, znaš da šou započinje sa 8 natjecatelja? I? 8 se smanjuje na 4, a od 4 će ih izabrati 2. Da, znam kako funkcionira reality. Što mi želiš reći, Ludmila? Uostalom, kako će šou ići dalje, ljudi će polako početi shvaćati koliko si uistinu jadna. Zar Ne ne? mogu vjerovati. Cure! Što je bilo? Ne znam, Tom. Ona me počela napadati. Je li tako, Nat? Da, Violeta je počela. Možda je bijesna zbog svoje jadne audicije i sada se istresa na mene. Tomas, molim te, valjda ti je jasno da laže. Možete se prestati svađati na trenutak, barem? Idemo. Da, Tom. Ma kada ćeš obznaniti svima što je Ludmila učinila s tvojom aplikacijom? A kako ti znaš za to? Vidio sam, Violeta. Halo? Ramažo? Ali, zar nije na putu? Što? Dolazim odmah. Što je bilo? Tata se vratio s puta i stiže prema akademiji. Moram naći Anđi. A, i reci Leonu da sam morala ići.